Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o opcijama, objasnit ću što su to opcije i kako pomoću njih možete povećati svoju zaradu. A prije nego što krenemo, pretplatite se na ovaj kanal ako već niste, lajkajte video, pokažete mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama pojedinih dionica, ekonomiji, burzi i sl. Pa ako vas zanima imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Pronašao sam jednu ovako stvarno zgodnu prezentaciju pomoću koje vam mogu objasniti što su opcije na koji način one funkcioniraju, a prije nego što krenem, postoji jedna ovako zanimljiva priča koja bi vam mogla na neki način lakše dočarati što su to opcije. Iako sada nećemo govoriti o dionicama, govorit ćemo o nekretninama, pa ćete na taj način nekako uspjeti vjerojatno dobiti ideju o opcijama. Recimo, nalazite se u nekom restoranu i za stolom do vas sjede neki investitori koji pričaju da bi u nekom dijelu grada kojeg vi poznate, Uh, htjeli izgraditi neki shopping centar i sad vi znate aha tamo kuća košta 50.000 dolara i sada ako oni odluče tamo graditi shopping centar pa te kuće bi možda mogle vrijediti 100, 150.000, 200.000 dolara ko zna i vi sad dođete imate 50.000 dolara budžeta i kupite tu jednu kuću i dobro na kraju se ta investicija i realizira i vi kuću od 50.000 dolara prodate za 100 100.000 ili 150 koliko god. Međutim, e, dođete do 10 ljudi, 10 vlasnika kuća u, na tom području i svakom od njih kažete e, evo ja ću vama dati 5.000 dolara, a u zamjenu dobijete e, ovaj ugovor, odnosno oba dvoje popi, potpišemo ovaj ugovor koji vas obvezuje da u recimo narednih šest mjeseci, ukoliko ja to tako odlučim, prodate tu kuću za 50.000 dolara. A evo, dobijete odmah ovih 5.000. I sad, opet dođe do takve situacije da se investicija realizira i vi imate odjednom 10 ugovora, ajmo ih zvati ugovori, odnosno opcija, Uh, koje vam daju mogućnost da kupite te kuće za 50.000 dolara. A pazite, u međuvremenu, budući da se investicija realizirala, cijena tih kuća na tom području je narasla. I sad, vi ste za tih 10 ugovora, za 10 obitelji, svako dali 5.000 dolara, znači ukupno 50.000. I došlo je do toga da su sada ti ugovori odjednom dobili na cijeni i više ne vrijede 5.000 koliko ste ih vi uh, platili inicijalno i sada vi te ugovore jednostavno možete prodati nekom drugom. Na taj način funkcioniraju opcije. Vi možete prodati ugovore ili možete na kraju realizirati sve te ugovore, uh, platiti svakom od njih 50.000 dolara i kupiti uh, kuće koje ćete kasnije prodati. Međutim vi recimo nemate 50.000 puta 10 kuća, to je 500.000 dolara. Imate samo tih 50 tisuća koliko ste dali za opcije. I sada vi na tržištu prodate ugovore za opcije za kupnju kuće, svaki za recimo 50.000 dolara i vi ste ukupno zaradili 500 tisuća minus ovih 50.000 što ste dali za uh, same ugovore to je 450.000 dolara profita. To su vam u, na neki način opcije ako vam je ovo bilo. E, malo nerazumljivo, evo, još ćemo detaljnije objasniti baš na primjeru e, dionica, što su to opcije. Uglavnom, evo, vidjeli ste kako ste uz pomoć e, opcija od 50.000 dolara došli do 450.000 dolara profita, a na primjer da ste kupili samo jednu kuću za 50.000, prodali bi ju za 100 i zaradili bi 50. Znači, kupnja kuće 50 tisuća, kupnja opcija 450 tisuća dolara profita. Velika je razlika. I sada idemo malo detaljnije znači, o tome što su opcije na ovom našem tržištu na burzi. Znači, opcije vam daju opciju, odnosno mogućnost, daju vam pravo, ali ne i obvezu da kupite ili prodate određenu dionicu po unaprijed dogovorenoj cijeni u određenom vremenskom periodu. Što to točno znači? Evo sada ćemo objasniti. Znamo da na tržištu kapitala postoje razni financijski instrumenti kao što su dionice, obveznice, ETF-ovi i tako dalje, pa tako postoje i opcije. Postoje dvije vrste opcija, to su call opcije i put opcije. Call opcije kupujemo kada želimo, odnosno kada smatramo da će cijena dionice ići prema gore. Put opcije kupujemo kada smatramo da će cijena dionice ići prema dolje. Ukoliko se tako dogodi, na primjer ako kupimo call opcije i cijena ode prema gore, mi ćemo zarađivati. Isto tako ako kupimo put opcije a cijena dionice ide prema dolje, opet stvaramo zaradu. Znate vjerojatno da simboli dionica su poprilično jednostavni, na primjer Microsoft je MSFT, Apple je AAPL. Pod opcija je to nešto malo drugačije, nešto je duži sami taj naziv opcija, odnosno financijskih instrumenata. Evo točno o čemu se radi. Vidite ovdje na početku XYZ, to nam predstavlja simbol dionice na koju se opcija odnosi. Zatim imamo datum, gdje imamo dan, mjesec i godinu. To je dan na koji će ta opcija zapravo isteći i više neće vrijediti. Zatim, nakon toga imamo takozvani strike price, to je cijena na koju želimo da opcija dođe. Evo u ovom slučaju to je 10, kao što možemo vidjeti. I na kraju imamo slovo C ili P, koje označava da li se radi o call opciji ili put opciji. I sada je jedna zanimljiva usporedba e, opcija, call opcija, e, na temelju e, jednog kupona, kojeg možete dobiti u trgovini. Na taj način možemo shvatiti što su zapravo opcije. Znači imamo kupon koji nam omogućuje da kupimo 100 komada određenog proizvoda za 10 dolara, točno određeni proizvod i imamo točno određeni datum na koji on istječe. S druge strane imamo opcije koje se odnose na dionice. Vidjet ćete, poprilično su slične. Te opcije daju vam mogućnost da kupite određenu količinu određene dionice po određenoj cijeni u određenom vremenskom periodu. I sada, znači, želimo koristiti call opciju. Kupili smo call opciju, to znači da smatramo da će cijena dionice ići prema gore. Kupili smo opciju e, dionice koju smatramo da će ići na 10 dolara. I cijena po opciji nam je bila 2 dolara, znači ne možemo dobiti besplatno te opcije, one se plaćaju. U ovom slučaju, recimo, cijena je bila 2 dolara. I sada, morate shvatiti da svaka ta opcija, odnosno taj ugovor, u biti predstavlja 100 dionica. Tako da, ako vidite da je cijena opcije 2 dolara, vi ćete platiti 2 puta 100, to je jednako 200 dolara. I evo, stvarno, ispostavi se da ste bili u pravu do perioda kada je opcija istekla, cijena je došla na 15 dolara i sada možete, ukoliko imate naravno novca, možete kupiti tih 100 dionica za 10 dolara, iako je trenutna cijena 15 dolara, što znači normalno napravit ćete ogromnu zaradu. E, I sada možemo izračunati koliki je vaš ukupni trošak. Uzet ćete 100 dionica puta 10 dolara, to je ukupno 1000 dolara, plus onih 200 dolara premije, tako se zove taj trošak koji ste platili za opcije, i ukupno 1200 dolara ćete platiti za 100 dionica, iako da ste ih recimo sada htjeli kupiti na tržištu, platili bi 1500 dolara. To znači da ukoliko sada želite prodati te dionice, zaradit ćete 300 dolara. Međutim, moram vam napomenuti da ukoliko nemate dovoljno novca da kupite tih 100 dionica, vi možete opcije prodati dan prije nego što ističe, tjedan dana prije, dva tjedna, kada god u bilo kojem trenutku vi te svoje opcije možete prodati, njihova cijena se mijenja u biti kako se mijenjaju i dionice. Znači ako dionica naraste narašće i opcija s time da ako naraste cijena dionice, cijena opcije će narasti nekoliko puta više, najčešće je to nekoliko od 5, šest sedam puta više. Znači moći ćete iskoristiti priliku i prodati opcije recimo sa zaradom od 30-40%, a da se dionica pomaknula svega 5% prema gore. Dakle, opcije nam na neki način pružaju mogućnost korištenja leverage odnosno poluke. E sada imamo i drugu stranu, kada ne želimo kupiti call opcije, nego želimo kupiti put opcije. Najčešće put opcije se kupuju ili u slučaju kada smatrate da će cijena neke dionice ići prema dolje, ili kada, na primjer, imate dosta novca uloženog u neku dionicu i sada želite se zaštititi od potencijalnog pada dionice. Zašto bi to radili? Na primjer, uložili ste 100.000 dolara u neku dionicu. I sad, može se dogoditi da ta dionica padne. A kako najbolje profitirati od pada? Pa upravo tako da kupite put opcije. I iako će ove dionice koje posjedujete u raču, na, na, svom brokerskom računu eh, pasti, pašće njihova vrijednost, narašće vrijednost vaših put opcija i na taj način ćete si smanjiti gubitak ili čak potencijalno i zaraditi. A druga stvar je isto tako, kao što sam rekao, možete put opcija kupiti i ako nemate dionice, jednostavno ako smatrate da će ta dionica pasti u skoroj budućnosti. Usporedba iz stvarnog života sa put opcijama možemo reći da je polica osiguranja. Znači vi ćete za svoje vozilo platiti premiju, imat ćete osiguranu vrijednost i ona će imati vremenski period kada ističe. Slično tako, put opcije će vam omogućiti da u određenom vremenskom periodu dobijete određeni iznos novca neovisno o tome kolika je cijena sada na tržištu. Objasnit ćemo točno o čemu se radi ako vam e, baš nije najjasnije. Iskoristit ćemo ovaj primjer da ste već imali, odnosno imate dionice neke kompanije, to je dosta velika pozicija u vašem portfoliju i želite se zaštititi od pada dionice, a to ćete napraviti tako što ćete kupiti put opcije. Prvo, na svom računu imali ste 100 dionica, svaka je vrijedila 50 dolara, znači potrošili ste 5000 dolara na njih i sada se želite zaštititi i e, želite profitirati odnosno smanjiti gubitak ukoliko dođe do pada dionice. I kupili ste opciju koja ima strike price 48 za 200 dolara. Znači ukupni trošak vezan uz te dionice je bio 5000 dolara kad ste kupili dionice plus 200 dolara za opcije koje se odnose na tu dionicu. I zaista dogodio se pad na tržištu, vi ste inicijalno kupili dionice za 50 dolara, one sada koštaju 30 dolara, izgubili ste dosta novca zapravo na tim dionicama, ali ste zaradili novce na put opcijama. Kupili ste put opcije na strike price, odnosno na cijeni od 48 dolara, što znači da je cijena dionice trebala doći na 48 dolara, odnosno ispod toga, i što niže ide, to ćete vi više zaraditi. U ovom slučaju zaradit ćete dosta od put opcija. I sada dobili ste mogućnost da prodate tih 100 dionica po strike price od 48, po cijeni od 48 dolara, umjesto cijene od 30 dolara koliko je sada na tržištu. Znači, nevjerojatno ste puno profitirali. Onaj koji je na drugoj strani je izgubio, ali vi ste profitirali. I vi ste se na taj način osigurali i sada sa tom put opcijom potrošili ste 5000 dolara inicijalno na kupnju dionica, 200 dolara na premije, ali ste zaradili 4800 dolara jer ste prodali tih 100 dionica za 48 dolara po dionici. I ukupno ste na uh, tom tradu izgubili 400 dolara, a recimo da niste imali put opciju, nego da ste kupili za 5000 dolara i prodali za 3000 dolara, na koliko je to sada vrijedilo, izgubili biste 2000 dolara. A što bi značilo kada bi... Cijena dionice je otišla na 60 dolara, a put opcija koju ste kupili imala je strike price od 48 dolara. Dogodilo bi se to da je, eto, to bilo vaše osiguranje, osiguranje se nije iskoristilo i jednostavno je to vaš trošak. Vi ste izgubili tih 200 dolara premije i to je to. Na taj način ste se htjeli osigurati, uh, htjeli ste si smanjiti potencijalni rizik, a to smanjenje rizika vas je koštalo u ovom slučaju 200 dolara, iako ste opet na kraju zaradili i u plusu ste. Postoje tri načina na koji vaša priča o opcijama može završiti. Prvi je da iskoristite svoje pravo da kupite ili prodate dionice, ovisno jeste li kupili call ili put opcije. Ako ste kupili call opcije, dobit ćete mogućnost da kupite dionice po nižoj cijeni od one koja je trenutno na tržištu. Naravno, ako je strike price niži od trenutne cijene. Također, ako ste kupili put opcije, moći ćete prodati svoje dionice po većoj cijeni od one koja je trenutno na tržištu pod uvjetom da je strike price veći od trenutne cijene na tržištu. Druga mogućnost je da prodate svoje Opcije odnosno ugovore nekom drugom. Možda ste u situaciji da ne možete priuštiti 100 dionica neke kompanije i odlučite jednostavno na tržištu prodati te opcije. Zarada od prodaje opcija u odnosu na zaradu od toga da iskoristite svoje pravo i kupite dionice po određenoj nižoj cijeni i prodate ih po trenutnoj tržišnoj cijeni je otprilike ista. U čemu je razlika? Pa razlika je u tome što onaj tko je htio uzeti 100 dionica recimo vjeruje u tu kompaniju dugoročno i želi zadržati dionice te kompanije u svom portfoliju. Ali vi možda ne želite i jednostavno prodate svoje opcije nekome drugome na tržištu koji ima takvu želju. I treća mogućnost je da pustite da vaša opcija jednostavno istekne budući da nakon tog točno određenog datuma ona više neće imati nikakvu vrijednost idemo sad proći kroz nekoliko scenarija što će se dogoditi ako pustite da vaše opcije isteknu prvo ako ste kupili call opcije i strike price je niži od trenutne tržišne cijene te opcije će automatski biti izvršene i vama će biti dodijeljeno 100 dionica te kompanije i normalno platit ćete u točno određenom iznosu. I to pod uvjetom da imate dovoljno novca na vašem brokerskom računu. Ukoliko se dogodi da je cijena trenutna na tržištu niža od one za koju ste kupili vašu call opciju, jednostavno će opcija isteći i bit će bezvrijedna. Znači, sve ono što ste e, uložili, što ste e, potrošili da bi kupili te opcije, postaće bezvrijedno. I sada da ovo malo sumiramo, znači kupac plaća premiju prodavaču opcija, a prodavač opcija vama kao kupcu daje prava da u određenom vremenskom periodu po određenoj cijeni kupite određeni broj neke dionice. Idemo sada na jedan pravi primjer. Možete koristiti Yahoo Finance da vidite sve o opcijama. Znači jednostavno samo upišete koju, koju kompaniju želite, odete tu pod options i vidite onda sve podatke o opcijama za tu kompaniju. Evo ja sam odabrao AMD, tu vidite u ljevom kutu stoji datum. To je datum na koji se ta opcija odnosi. Možete odabrati bilo koji datum za koje vas zanimaju opcije i vidjet ćete sve informacije koje vam trebaju. Evo ja sam odabrao recimo 9.10. Prvo sa lijeve strane vidimo da su ovo call opcije. I ako vidite ovaj gornji dio je nekako obojan u svjetlo-plavo. To znači da su te opcije in the money kada kažemo da su neke opcije in the money, to znači da je njihov strike price ispod trenutne cijene. Za one opcije koje su out of money, možete vidjeti da su bijele. Kod njih je e, premija puno niža. Vidite, kada smo što dalje udaljeni od trenutne cijene dionice, to je premija niža. I sada jedna vrlo bitna stvar. Ako odlučimo kupiti opcije koje imaju strike price 74 dolara, njihova cijena, odnosno premija je 4,5 dolara po dionici. Sadašnja cijena dionice je 74,93. I sad se vi mislite, pa to je super, ja sada kupim za te opcije za 74 dolara i ja ću sigurno zaraditi na tome budući da je trenutna cijena 74,93 znači skoro dolar više od trenutne cijene. Međutim, o čemu se radi? E, radi se o tome da morate uračunati i premiju koju ste platili. Dakle, 74 dolara plus 4,5 dolara, to je 78,5. Vi trebate e, cijenu dionice da naraste do 78,5 samo da bi bili na nuli. Ali onda kreće prava stvar. Ako bu cijena bude 78,5 plus još 4,5, već ste zaradili 100%. Ako cijena bude još 4,5 dolara veća, zaradili ste 200%. I tako dalje, i tako dalje. Ako scrollate malo niže, imat ćete put opcije. Ista stvar je, one koje su obojane u plavo su in the money, ove koje su bijele su out of money. I sada sam ovdje uzeo uh, ovaj kalkulator opcija, koji vam uh, može pokazati koliko ćete u kojem trenutku zaraditi ili možda izgubiti novca na opcijama, ostavit ću link u opisu ovog videa pa se možete s time igrati. Evo opet uzeo sam AMD, stavio sam da je trenutna cijena 74.90, da smo kupili opcije koje ističu 9.10 po strike price-u od 72 dolara i da nam je premija bila 5 dolara i 90 centi. To znači da smo odmah sada platili 590 dolara. I sada ovdje možete vidjeti u postocima koliko ćete zaraditi u odnosu na rast, odnosno pad cijene dionice. Vidite ovdje u sredini je ova ravna crta koja označava trenutnu cijenu dionice. Ukoliko cijena dionice naraste na 79,67, vi ćete biti u plusu 30% na dan kada ta opcija ističe, a pazite sada ovo što je zanimljivo, cijena dionice narasla je samo 6,4%, znači vi ste zaradili 5 puta više nego što bi zaradili kada bi za isti taj iznos kupili E, samo dionice, znači zaradili bi 6%, a ovako s pomoć opcija se zaradili 30%. Što bi se dogodilo da do te iste cijene dođemo od desetak dana ranije, zaradili bi puno više, evo zaradili bi 41%, ne 30%, nego 41%, a opet dionica je narasla samo 6%. U biti u tome je ljepota opcija, ali ako pogledate što se nalazi ovdje dolje u crvenom, ćete vidjeti i jednu jako ružnu stranu opcija, a to je zapravo mogućnost da izgubite sav novac koji ste uložili ili dobar dio ukoliko se ne ispuni ono vaše očekivanje. I evo to bi bilo sve od ovog videa, nadam se da vam se svidio. Dosta je komplicirana tematika, nemojte misliti da je nešto s vama pogrešno ako pogledate ovaj video nekoliko puta čak što više to je poželjno, Prođite nekoliko puta kroz to, zapisujte si na papir različite scenarije i shvatite na taj način o čemu se zapravo ovdje radi. Evo, lajkajte video za ovaj moj trud, nadam se da ćete se i pretplatiti ako već niste i pridružite nam se u chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.